Minijature za radoznale. Arhetipovi esencijalnih ulja. Kadulja ili salvija, biljka je ugodnog mirisa i brojnih ljekovitih svojstava, o čemu nam u današnjoj minijaturi za radoznale govori Zrinka Jezdić iz Aromavita instituta za aromaterapiju. Kadulja ili latinski Salvia officinalis je biljka koja zaslužuje vrlo isto visoko mjesto u fitoterapiji kao ulje u aromaterapiji. Ona je poznata od davnina, reklo bi se čak od Egipta, Grka, pa kasnije itekako zauzima vrlo važno mjesto kroz povijest. Njen arhetip je baka, dakle mudra žena. Ne samo da je mudra, ona je i topla i ljekovita i snažna, jasna, ima životno iskustvo, može, smije i treba dijeliti savjete. Kadulja kao baka ima jednu, tu kao što sam rekla, jednu snagu i oštrinu. Ona se očituje u njenom kemijskom sastavu, to su ketoni, uglavnom koji su vrlo jaki, vrlo progresivni, vrlo veliki spojevi koji naš organizam itekako čuva, počevši od toga da nas čuva na razini imuniteta, jer jača imunitet, odnosno organizam reagira na kadulju, pa misli, s obzirom da je velika molekula, da nas je nešto napalo, a u biti nije, ali se izazove ta imunološka reakcija, pa se kaže zato smo jači. Dakle, ko baka u životu kad postoji, ona je dodatna snaga i svom djetetu i svojim unucima, cijelom obiteljskom stablu. Mudrost njena je također se očituje u kombinaciji, na primjer ketona, estera i alkohola. To je kombinacija koja djeluje na psihu, na mental, na na način da ga opusti, da sortira misli, da nekako vidi što je bitno, što ne. Ima tu snagu da tu misao, ako govorimo naravno u arhetipskom i energetskom smislu, stvarno izbaci van iz sebe i da ju plasira na način da ona bude prepoznata i da ljudi osjete da to mogu prihvatiti. Dakle, prava baka, baka zna prići svojim unucima, zna ispričati priču, zna biti iscjeljujuća, zna biti i oštra kada treba, a sve u svemu je definitivno daje emocionalnu sigurnost, energetsku sigurnost. Treba se isto tako znati koristiti jer ima to djelovanje da može biti neurotoksična, da može biti hepatotoksična, može biti i nefrotoksična. Dakle, za kadulju se veže ključna riječ za taj arhetip je jasnoća. Dakle, s kaduljom je stvarno puno toga jasnije, jer ona na kraju krajeva čisti i čisti emocije, čisti tijelo. Naravno, u količini koncentraciju koju treba uzeti u obzir, a to su manje koncentracije. Zapisano je kako su kadulju stari narodi koristili ne samo kao lijek, već i u raznim obredima. Egipćani za balzamiranje i mumificiranje. Američki indijanci su je palili u obrednoj vatri i nosili je oko vrata pri ritualnom plesu. A za Rimljane je bila sveta biljka, koja se skupljala za ceremoniju. Predodređena osoba morala je podnijeti žrtvu kruha i vina, nositi bijelu tuniku te prići bosonoga i oprana. Vojnike u staroj Grčkoj njihove bi žene dočekivale čajem od kadulje za stimulaciju plodnosti. Ipak, smatra se kako vrsta korištena u antičko doba nije danas toliko popularna ljekovita kadulja, već je to grčka kadulja. Kadulja je ljekovita, zna se za nju već 4000 godina. Dobila je naziv po riječi salvare, što znači dobro zdravlje. Mnogi su je već prepoznali, opet je tu naš Hipokrat i njegova ekipa koji su rekli i tvrdili da onome kome raste u vrtu kadulja, taj ne može umrijeti. Druga tvrdnja je da kad bi žene znale koliko im kadulja godi, da bi je non stop jele, pile i uzgajale u svom vrtu.
Tako da je ta jedna već snaga ju prati od samog početka. Kadulja je inače kroz povijest još korištena kao jedan diuretik, koristila se za želučane tegobe, puno se može smiriti, dakle želudac i uopće grčevi. Ona je ujedno i lagani spazmolitik, posredno djeluje na hormone. U svakom slučaju nema sustava koji kadulja, tjelesnog sustava, koji kadulja nije dotakla i kojeg ne dotiče, i otuda je njena snaga i poruka za zdravlje. Dakle, kao i začin, kao parfem, isto se koristi. Miris je vrlo jak, vrlo moćan, pa malo ga treba, ali daje jednu posebnu svježu začinsku notu. Tako da je ona ušla, dakle, u kulinarstvo, ona je u prirodnim terapijama, fitoterapijama, pa bi može se reći i u medicini, u stomatologiji. Ona se isto tako koristi naravno u aromaterapiji, integrativnom pristupu posebno, jer njen miris je zaista specifičan i tjera nas na neki način da se otvorimo, da se opustimo i da iskažemo ono što mislimo. Kadulja, također se iz nje izvlače farmaceuti određene spojeve pomoću kojih rade sredstva za disanje, odnosno smanjenje kašlja, za relaksaciju bronha. Isto tako treba znati još jednu stvar, da je kadulja kao čaj može biti opasna, jer upravo zbog tih ketona koje ona ima u sebi, pa se već i dokučilo došlo do toga da ako želite piti čaj od kadulje, trebate ga na laganoj vatri prokuhavati 10 minuta, a ako ne, onda je ona za oralnu upotrebu u kontekstu njege usne šupljine i pomoći u liječenju nekih stomatoloških tegoba. Dragi slušatelji i slušateljice, stigli smo do kraja. Gošća emisije bila je Zrinka Jezdić, autorica knjige Arhetipovi esencijalnih ulja. Ulomak iz spomenutog dijela čitala je Majda Makovec, snimatelj Renato Drvodelić, autorica Sanja Milovac. Do slušanja.